Pozdrav ekipa, da li znate da unutar DJI Go aplikacije postoji skriveni flight simulator za DJI Go obitelj letjelica, kao što su Phantom, Mavic, Inspiron itd. Ne znate? Ako želite saznati u kratkim crticama kako pristupiti, kako pokrenuti, kako koristiti vaš flight simulator, naravno ukoliko imate letjelicu kraj sebe, pogledajte u nastavku naravno iz introa. Svakog leta je vrlo bitna sigurnost. Zbog toga koristimo i simulator kako bi naučili letjeti sa samom letjelicom. Znači, pri radu simulatora jako je bitno skinuti propelere dolje, jer letjelica prilikom samog simulatora mora biti upaljena. Pošto smo se naše letjelice skinuli propove, vrijeme da startamo letjelicu. Evo, čuli smo da se upalio Phantom. Upalimo naš upravljač. Pokrećemo DJI Go aplikaciju. Odabiremo našu letjelicu iz izbornika. Pošto smo ušli u glavni izbornik naše letjelice, odabiramo ponovo Home. Vidite ove tri crtice gore. Odabiramo Akademiju. I pokrećemo simulator. Po defaultu sam simulator nema nikakvog vjetra. Vjetra možemo dodati klikom na Wind, možemo ga usporiti ili pojačati. Možemo promijeniti perspektivu, znači perspektivu iz picture perspektive, perspektiva iz perspektive kamere i standardna perspektiva. Želim vam pokazati čemu služe palice. Samo simulaciju startamo paljenjem motora, dolje do sredinu. Evo, letjelica nam govori da smo spremni za uzlijetanje. Lijeva palica nam služi za uzlijetanje i slijetanje. Evo, palica gore. Uzlijetanje, lijeva palica dolje, slijetanje. Ustavna lijeva palica služi za rotaciju lijevo ili za rotaciju desno. Desna palica je naprijed, nazad, bočno lijevo i bočno desno. Svakog preporuka početnicima koji još se nisu susreli sa Phantomom, a htjeli bi naučiti letjeti, svakako isprpajte flight simulator prije vašeg prvog leta. Dobro će vam doći. Slijećemo sa palicom ravno dolje. I to je ukratko to što sam htio pokazati vezano uz sam simulator leta. Ovaj format videa napravljen je kako bi vam u što kraćem vremenu prenio korisnu informaciju i naučio vas nešto novo, a ne da vas 5 do 10, 15, 20 minuta maltretiram sa tehničkim stvarima i sa nebitnim stvarima koje nisu uopće ni bitne u cijeloj priči. Mislim da sam bio vrlo kratak i jasan i ukoliko imate neki prijedloga za ime za ovakve tutoriale srijedom, nešto tipa kao brza srijeda ili trominuta srijeda, ali vjerojatno ćete biti kreativniji od mene, molim bih da napišete dolje u komentar. Pretplatite se na kanal da budete dio ove zajednice. Nadam se da se skoro vidimo u zraku. Lijep pozdrav od mene i od moje letjelice.